Posjetili smo Sisačko-moslavačku županiju u kojoj smo divan izlet započeli tartufarenjem u Lekeniku uz Marija Kolića tartufara koji nas je proveo kroz šumu i objasnio kako se ovdje može pronaći čak 15 različitih vrsta tartufa. Naš je ulov bio više nego dovoljan za ukusan ručak koji su nam pripremili u bistrovu Turopoljska klet. Domaće delicije odlično su odgovarale uz autohtoni škrlet. Kad ste u ovom kraju, obavezno posjetite interpretacijski centar Natura Sisačko-moslavačke županije koji se nalazi u Petrinji, a u kojem ćete čuti baš sve o očuvanju prirode, nevjerojatnim šumskim stanovnicima, ali i naučiti o bioraznolikosti ili čak doživjeti da na tren svijet gledate poput leptira ili kornjače. U Petrinji možete uživati i u umjetnosti, jer u gradu velikih umjetnika keramike, u keramičkom ateljeu u prostorima za mlade Laura, postanite umjetnik i iskušajte se u kreativnosti. Na kraju, obavezno posjetite restoran Mlinski kamen, u kojem nas je oduševila mesna plata domaćih delicija. Ovu svjetski poznatu destinaciju upotpunjuje i prekrasan pogled na Kupu. Jednostavno, restoran Mlinski kamen je mjesto za uživanje. A od restorana uputite se brodom na gradsko kupalište Petrinja. Ima li boljeg prijedloga kako se opustiti i ohladiti od vrućina? Kupa je ugodna i baš idealna za osvježenje, a priroda će vas u potpunosti očarati. Vidimo se u Sisačko-moslavačkoj županiji.